Dragi prijatelji nogometa, lijep pozdrav iz Svetog Martina na Muri. Javljamo se sa igrališta nogometnog kluba Polet, koji danas na svom terenu ugošćuje nogometni klub Bjelovar. Naravno, radi COVID situacije igra se, nažalost, bez gledatelja. 14. kolo je na rasporedu u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi skupina Sjever. Pozdravljamo goste iz Bjelovara, želimo im ugodan ostatak dana u našem kraju. Polet je već na samom početku pokazao da ne želi rezultat utakmice prepustiti slučaju, te je u jednoj od svojih prvih akcija donekle opasno zaprijetio golmanu Bjelovara. U sljedećoj akciji, koja kreće od kapetana Poleta Barata, Horvat pogađa, ali samo vanjski dio mreže. Slijedi prvi opasni pokušaj gostiju kada igrač Bjelovara Coha nakon čvršćeg ulaska u duel uspije ubaciti loptu u 16-terac Poleta, no mreža Dine Jambresa ostaje netaknuta. Bilježimo pokušaj Igora Šegovića, no lopta odlazi preko gola. Slijedi akcija Mihalić do Barata, Barat do Mezge, koji lukavo poslužuje mladog Lesara, no vratar Gujić uspješno pravodobnim izlaskom sprečava pogodak. Još u jednom pokušaju Šegovića dobro reagira obrana Bjelovara. Poletovci konačno dolaze na svoje. Nakon vrlo dobrog ubačaja Hercega iz kornera, dobro se snašao Krištofić, koji uz malu pomoć svog kapetana pronalazi nezaštićeni dio gola Bjelovara, te Polet dovodi do vodstva 1:0. U ponovljenoj snimci se lijepo vidi koliko je bio sužen taj koridor prolaska lopte prema mreži. Dalo se naslutiti da Polet ni izdaleka ne misli stati na tome. No, oštar udarac Horvata nogom ipak nije dovoljno precizan. Evo i pokušaj Šegovića glavom također nije bio dovoljno precizan. U sljedećoj akciji Polet dolazi do povećanja vodstva. Akcija koja ponovo započinje u sredini terena te se nastavlja po boku, Krištofić ulazi u 16-terac, dolazi do kontakta nakon kojeg sudac Vargović bez previše razmišljanja pokazuje na bijelu točku. Nakon prvog neuspješnog pokušaja sa 11 metara, iskusan Dejan Mezga koristi sve svoje velike nogometne sposobnosti i umijeće i ovaj na trenutak neuspješan pokušaj pretvara u pogodak. Ovim prekrasnim potezom možda nas Dejan Mezga podsjeća da ne bi zaboravili da je on sudjelovao u prvoligaškom i europskom rangu nogometnog natjecanja. Gosti se ne predaju, te u nekoliko akcija žele i pokušavaju promijeniti rezultat.
No, on se nije mijenjao ni nakon opasne prijetnje, kada nakon bočnog prodora Cohe i Šantalaba, Sučić pogađa Gredu. S tim rezultatom je završilo prvo polovrijeme. U nastavku nekoliko prvih obećavajućih akcija imaju gosti iz Bjelovara, no domaćin Polet se nije dao iznenaditi. Igrači Poleta su itekako svjesni da bi sve drugo osim tri boda na ovoj utakmici na kraju prvenstva moglo pomrsiti njihove planove i negativno utjecati na njihov čvrsti cilj, a to je sam vrh tablice. Svoju nadmoć na ovoj utakmici Poletovci potvrđuju svojim trećim pogotkom. Nakon nekoliko uspješnih dodavanja obrambenih igrača Bjelovara dolazi do pogreške koju domaći igrači koriste, te nakon vrlo preciznog dodavanja Hercega, Mezga ne propušta prigodu da se drugi puta upiše u strijelce na ovoj utakmici. Do kraja utakmice rezultat od 3:0 za domaći Polet nije se mijenjao. Dakle, igrači Poleta su došli do vrijedna 3 boda koji će im naravno pomoći da mirnije prezime i lakše dočekaju proljetni dio natjecanja u kojem će pokušati i dalje zadržati sam vrh tablice i osvojiti treću hrvatsku nogometnu ligu. Naravno, u tome će imati veliku konkurenciju i taj njihov cilj pokušat će omesti mnogi također kvalitetni klubovi. Stoga uvjeren sam da nam predstoji vrlo uzbudljivo i napeto natjecanje u proljetnom dijelu. No, mi svi koji volimo pratiti nogomet, vjerojatno imamo jednu istu želju, a ona je da ostanemo zdravi, te da je igranje utakmica bez gledatelja period koji je iza nas, barem se tako trebamo nadati. Vjerujemo da će se stvoriti svi dobri i bolji uvjeti za normalno odigravanje utakmica na kojima će gledatelji na tribinama sjediti, pratiti, bodriti, navijati za svoje ekipe. Svima lijep i srdačan pozdrav iz Svetog Martina na Muri, te doviđenja do sljedećeg sportskog susreta. Srce nam je poletovo, atmosfera već je prava, i slup se pa podrhtava. Dragi ljudi, čujte ovo, srce nam je poletovo, atmosfera već je prava,